I dalje raste broj žrtava katastrofalnog zemljotresa koji je pogodio Tursku i Siriju. Brojka je sada veća od 37.000, a kako vrijeme odmiče, sve su manje šanse za pronalazak preživjelih pod ruševinama. Na sreću, iako je od zemljotresa prošlo više od 200 sati, preživjelih ipak još ima. Deveti je dan potrage za nastradalim u potresima koji su zadesili Tursku i Siriju. Šanse za pronalazak živih približavaju se nultoj stopi, ali čuda se još uvijek događaju. Posljednje se desilo u gradu Hataj, gdje su turski rudari spasili 26-godišnju ženu, koja je ispod ruševina provela čak 201 sat. Tri sata ranije spašena su dvojica braće. Imaju 17 i 21 godinu, a jedan od preživjelih spasiocima je kazao kako je pio proteinski napitak koji se našao pored njega. Turska se još jednom zahvalila svim državama koje su pružile podršku u akcijama spašavanja. Turski predsjednik je poručio da je veliki broj povrijeđenih u zemljotresima već otpušten iz bolnica. 100 km çapında bir alanda etkili olan depremler. Želio bih još jednom da se zahvalim svim prijateljskim i bratskim državama koje danonoćno prikupljaju pomoć za naš narod, podržavaju naše napore u potrazi i spašavanju sa svojim timovima i misle na nas u molitvama. Poseban problem osobama koje su zbog potresa ostale bez svog doma predstavljaju i sanitarni uslovi. Do prvog WC-a pješače i po 5 km, gdje ih dočekaju veliki redovi, dok je tuširanje i pranje odjeće skoro pa nemoguća misija. Tualet konusu yok. Tualet yok. WC-a nema, on bi trebao biti postavljen u šatorima. Ljudi obavljaju nuždu u blizini šatora, trebaju nam toaleti. Moramo imati mogućnost da se istuširamo, trebaju nam mašine za pranje veša, ljudi se moraju tuširati. Ovdje možemo koristiti samo WC. Ja hodam 5 km kako bih došla ovdje. Imamo problem s WC-om. Ne možemo ga pronaći nigdje drugo. Muškarci se nekako i snađu. A šta je sa ženama? Potresi u Turskoj najgora su prirodna katastrofa u posljednjih 100 godina u cijeloj regiji, tvrdi Svjetska zdravstvena organizacija. Do sada je potvrđeno preko 37.000 smrtnih slučajeva, a nove žrtve izvlače se svakodnevno. Posebno su pogođena djeca, njih više od 7 miliona. A jučer je u toku dana za njihov transport bio obezbijeđen i predsjednički avion. Po podacima kojima raspolaže UNICEF, nekoliko hiljada ih je izgubilo svoje živote, a ta cifra neprestano raste.